Sigurnosna situacija u svijetu se sve više usložnjava pod utjecajem ratnih sukoba u Ukrajini i na Bliskom istoku. Istovremeno i zemlje u regiji rade na naoružanju i obrambenim snagama. O ovim temama, kao i o projektu Južne plinske interkonekcije, kao gost našeg dnevnika, govorio je profesor Gordan Akrap s Instituta za istraživanje hibridnih sukoba iz Zagreba. S njim je razgovarao kolega Goran Kutle. Gost večerašnjeg dnevnika je profesor Gordan Akrap. S njime ćemo razgovarati o trenutnoj sigurnosnoj situaciji u svijetu i regiji. Profesor Akrap, dobrodošli u naš dnevnik. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, kako vi ocjenjujete trenutnu situaciju u svijetu? Znamo da je težak sukob na Bliskom istoku, Izraela, Palestine i drugi se uključuju, isto tako rat u Ukrajini i dalje traje. Kako se to reflektira na cjelokupnu geopolitičku situaciju? Upravo ono što smo danas razgovarali na prvom Mostarskom sigurnosnom forumu je činjenica da je sigurnosna situacija u svijetu sve složenija, sve zahtjevnija i traži uključenost brojnih aktera kako bi se pokušala neki način smiriti i stabilizirati. Ovo što ste rekli, druga ruska agresija na Ukrajinu od prije 2 godine, procesi koji su s njom povezani i destabilizacije šire područja kad Rusija uz pomoć Bjelorusije i samostalno naravno provodi brojne prijetnje i spektra hibridnih aktivnosti prema nekim državama EU i NATO saveza kao što su Poljska, Baltičke države, Finska, Moldova i njihovo okruženje. S druge strane, intenziviranje sukoba na Bliskom istoku između Irana, Arapa, odnosno Palestinaca koji žive u području Gaze i sada uključenje Irana uširi taj sukob i sve ono što nas još više dodatno zabrinjava su aspiracije agresivne Kine prema pokušaju uspostave pune kontrole nad svim procesima na Pacifiku i budućnosti na Arktiku, čine uistinu ovaj današnji svijet izuzetno teškim i zahtjevnim za rješavanje sa sigurnosnim procesima. I u tom kontekstu, ono što smo razgovarali, Evropska unija i NATO savez imaju svoju odgovornost kao regionalne organizacije sa globalnom odgovornošću i izgradnjom prijateljskih i partnerskih veza kako bi se situacije s kojima se sad suočavamo pokušali deeskalirati, smanjiti, a budući izazovi, budući sukobi pokušali spriječiti prije što se razvije. Jer, nažalost, ne idemo u dobrom pravcu, svijet se ne kreće u dobrom pravcu i trebamo uložiti izuzetno puno napora kako bi to smirili. Nema malih država, nego ima samo oni koji to žele i koji to mogu i koji ne žele. Svjedoci smo da se i zemlje u regiji poprilično naoružavaju. Hrvatska je nabavila nove Rafale. Što to znači? Da li se i ove zemlje spremaju za neku sigurnosnu ugrozu? Ja ne bih rekao u tom kontekstu da se Hrvatska naoružava ili da se militarizira, kako to neko želi reći. Mi smo jednostavno kontingent starih zrakoplova zamijenili s novim zrakoplovima. S druge strane, problem za sigurnost je praktički predstavlja sve ono što se događa u širenom okruženju. Pokušaj destabilizacije država Zapadnog Balkana, prvenstveno od strane Srbije, koja samostalno destabilizira određena područja, a s druge strane djeluje kao proksi, znači posrednik za ostvarenje ruskih ciljeva u destabilizaciji određenih država sa Zapadnog Balkana, prvenstveno Kosova, Crne Gore, dijela Bosne i Hercegovine, dijela Sjeverne Makedonije. To su sve izazovi s kojima se mi susrećemo i u kojima u jednom trenutku proces obnove naoružanja, odnosno razvijanja vlastite obrambene moći s ciljem prevencije napadača potencijalnog da vas napadne, ide u funkciji uspostave stabilizacije i sigurnosti. Naime, nema odvraćanja bez učinkovitih mjera kojima će potencijalni napadač napraviti analizu rizika i prednosti i reći da mu je rizik, kad shvati da mu je rizik od posljedica napada znatno veći od moguće koristi ukoliko dođe do napada, to je sposobnost odvraćanja. I to je svojstvo koje je sada Republika Hrvatska, obnavljajući svoju zrakoplovnu flotu, napravila. S druge strane, Republika Hrvatska je dio EU i NATO saveza i u tom kontekstu ima odgovornost u čuvanju zajedničkog EU i NATO neba i odgovornost prema, kako prema sebi, tako prema svojim saveznicima, ali i prijateljnim partnerima. Jer nemojte smetnuti s uma da Republika Hrvatska će
naravno, ja nisam hrvatski dužnosnik, ali uopće ne sumnjam u mogućnost, ukoliko to zatreba, da će Hrvatska čuvati i štititi i nebo BiH. Što se tiče BiH, aktualan je onaj projekt Južne plinske interkonekcije. Svjedoci smo ovih dana kako je izašla arbitražna presuda protiv BiH gasa. Sjedinjene Američke Države i dalje podupiru, barem administracija ovdje, da BiH gas predvodi taj projekt. Kako je vaše mišljenje što se tiče tog projekta? Može li se konačno dogovoriti da se osnuje još jedno poduzeće sa kojim bi upravljali Hrvati? Pa mi smo zajedno sa Institutom za društveno političke istraživanje iz Mostara napisali studiju koja je nedavno objavljena i koja je dobila zavidnu pažnju na razini BiH i međunarodnoj javnosti o tome koji su to uistinu procesi i aktivnosti koji ugrožavaju energetsku sigurnost i samostalnost i suverenitet BiH, a podsjetimo se da je energetska suverenitet, energetska samostalnost BiH jedan od ključnih temelja za razvoj gospodarstva i društva, kako bi se mogla postići ta suverenost i integritet, kako bi se spriječila potpuna dominacija i ovisnost o Rusiji, ruskom plinu i o Srbiji. I u tom kontekstu ta studija je pokazala procese u kojem pravcu bi trebalo ići. O tome je li američka administracija sklona ili ne sklona toj rješenjima koja su do sada dobivali pažnju javnosti, ne treba previše obraćati pažnju na način da ipak treba čekati i vidjeti koji su to stvarni službeni stavovi. Pogotovo u situacijama kad se mijenjaju informacije i kad se mijenja sadržaj. Naime, u svakom slučaju, američka administracija je vrlo pragmatična i racionalna. Onog trenutka kad dobije informacije i podatke koji su kvalitetniji, koji su pouzdaniji, koji su sigurniji i vjerodostojniji, oni će se prilagoditi novoj situaciji, budite sasvim sigurni da neće ni američka administracija dozvoliti da se, bez obzira koji to bio pravni subjekt, da se Bosna i Hercegovina učini ovisnima o ruskom plinu i to u potpunosti. Jer to je ono protiv čega se ne samo Amerika, nego i mi svi borimo. Nije pitanja posjedovanja i nabave ruskog plina. Pitanje je stvaranja i borbe protiv ovisnosti, o potpunoj ovisnosti o Rusiji, ruskim energentima. Vidimo što se događa u Moldovi, vidimo u nekim drugim državama koje se dovedu u situaciju da budu potpuno ovisne o ruskim energentima. Profesor Akrap, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bio je to profesor Gordan Akrap, toliko od nas, vraćamo se u studiju.